Država vas ne sputava. Nacija koja stvara prepreke korištenju talenata, potencijala i postignuća nekih svojih ljudi, bilo da su definisani rasom, religijom, spolom ili bilo čim, bespotrebno sebi uskraćuje izvor većeg prosperiteta. Ipak to je upravo ono što se radilo bezbroj puta, na mnogim mjestima hiljadama godina u zemljama širom svijeta. Imate želju. Uz sve urođene sposobnosti na svijetu i sa svim širom otvorenim vratima mogućnosti, ljudi koji nemaju želju da rade, imaju vrlo malu vjerovatnoću da će postići nešto. Ono što je bitno je želja za uspjehom u određenom poduhvatu, bez koje sve sposobnosti i mogućnosti ne znače ništa. Isto tako želja i prilika ništa ne znače bez sposobnosti. Kvalitetni roditelji. Jedno istraživanje je pokazalo da djeca u porodicama u kojima su roditelji profesionalci u prosjeku čuju 2100 riječi za sat. Djeca čiji su roditelji radnička klasa čuju 1200 riječi, a djeca čija je porodica na socijalnoj pomoći čuju 600 riječi za sat. Tokom godina desetogodišnje dijete iz porodice na socijalnoj pomoći neće čuti toliko riječi kod kuće kao trogodišnje dijete čiji su roditelji profesionalci. Određena djeca usporena su u razvoju još od najranijeg djetinjstva. U vašem odrastanju prisustvo ljudi sa značajnim vještinama i znanjem predstavlja priliku za vas da steknete značajne vještine i znanje, te tako povećate šanse za uspjeh. Pozitivni stavovi prema radu i napretku. Stavovi prema radu uveliko se razlikuju među ljudima, pa takve razlike mogu utjecati i na uspjeh. Nekim ljudima jednostavno nedostaje radne etike. Neki izbjegavaju rad, ne nužno iz ljenosti, već iz principa. Na uspjeh ne utječu samo stavovi prema radu, već i stavovi prema napredovanju. Čovjek može raditi, ali i ne željeti napredovati. Razlike u navikama i stavovima kod ljudi su baš kao i razlike u znanju i vještinama, a takve razlike stvaraju razlike i u rezultatima. Neromantična, ali vrlo efikasna koncentracija na rad, obrazovanje i štednju podigla je milijone ljudi od siromaštva do prosperiteta u raznim zemljama širom svijeta. Koristite prilike koje vam se pružaju. Koristite li prilike, na primjer učite li od vaših uspješnih roditelja, učite li u vašoj dobroj školi, koristite li internet za sticanje ekonomski važnih vještina itd. Neki ljudi bolje koriste te mogućnosti nego drugi ljudi. Ljudi mogu biti istih godina i imati iste stvari, ali opet će postojati razlike u rezultatima. Svi koji imaju pristup internetu, na primjer, imaju priliku da nauče nešto što će biti vrijedno tržištu, međutim malo će ljudi iskoristiti tu priliku. Traženje znanja i učenje od drugih. Nisu svi ljudi podjednako otvoreni za usvajanje napretka drugih. Oni koji nisu otvoreni za učenje i ne traže znanje, znatno će biti usporeni u razvoju. Ljudi koji zaostaju za drugima, ali su otvoreni za učenje i traže znanje, će eventualno nadmašiti one koji su nekad bili od njih superiorniji. Nijedan pojedinac, pa čak ni mala društva, nisu bili u stanju da dostignu visine ljudskih dostignuća bez pristupa sadašnjim i prethodnim dostignućima znatno većeg broja drugih ljudi. Poznavanje više jezika. Ne sadrže svi jezici istu količinu ili opseg pisanog znanja. Korisno znanje nije jednako dostupno na svim jezicima svijeta. Neki jezici jednostavno posjeduju više znanja. Naprimjer, količina zapisanog i sačuvanog znanja na engleskom jeziku uveliko nadmašuje zapisano znanje na našem jeziku. Zato ako se nalazite u zemlji koja ima mnogo zapisanog korisnog znanja, a ne ljubavnih romana, ili ako znate još neki jezik, onda ste u značajnoj prednosti. Proizvodnja. Mnoga ogromna bogatstva nastala su jer su neki ljudi proizveli novi proizvod ili uslugu ili učinili stari proizvod ili uslugu ili boljim ili jeftinijim ili oboje. Studije o ljudima koji su se obogatili, poput Henrya Forda, mogu obilovati tvrdnjama kako su ti ljudi pohlepni, ali oni koji koriste takve karakterizacije rijetko postavljaju najosnovnije pitanje. Šta je to Henry Ford obezbijedio ljudima, zbog čega su mnogi od tih ljudi predali svoje skromne svote novca njemu, povećavajući njegovo ogromno bogatstvo. Kvalitetno obrazovanje i kvalitetne vještine. Neko obrazovanje donosi malo koristi ako na kraju ne razvijete neku vještinu koja vrijedi na tržištu. Studenti više se specijaliziraju za lakše predmete nego za teže predmete.
pa to često dovodi do manje obećavajuće karijere ili do nezaposlenosti. Ljudi koji su stekli akademske titule, a nisu stekli mnoge ekonomski značajne vještine, suočavaju se sličnim razočarenjem. Kada pojedinci polaze manje izazovne studije, malo je vjerovatno da će takvi pojedinci stvoriti tako vrijedne usluge kao ljudi koji proučavaju tako očito korisne stvari.